Dobar dan. Dobrodošli u našu virtualnu učionicu u ateljevu. Danas nam je tema izražajnost boja. Prvo ćemo pogledati par primjera i onda ćemo malo slikati. Idemo. Za početak ćemo pogledati ljestvicu crvene boje. To je sve crvena boja koju smo mijenjali dodavanjem bijele, dodavanjem crne, dodavanjem sive. I većina ljudi će uvijek reći da prvo primjećuje ovu plohicu koja je obojana s najčišćom crvenom. Znači, ta čista crna koju nismo dodavali ni crnu, ni bijelu, ni sivu. Možemo pogledati na primjerima plave boje. Znači, ovdje imamo isto plohe, onako malo razbacene raznih nijansi plave. Znači, isto plavu koju smo mijenjali, crnom, bijelom, sivom. Ove pastelne tonove više manje nitko previše ne primjećuje. Uvijek svi prvo primijete ove življe biti boje. Kad kažemo žive, mislimo na te čiste boje. Znači, boje bez crne, bez bijele, bez sive. Evo, pogledamo si ove narančaste. Znači, nije isto ta narančasta okružena bijelom, crnom, sivom, nije isto oko nje plava, crvena, mijenjamo i njezin položaj, mijenjamo i njezinu veličinu, vidimo ako smo dodali malo bijele oko da se mijenja. Znači, ako je recimo prisutan naš komplementarni kontrast kao narančasta i plava, što imaju, opet se boje drugčije ponašaju. Znači, svaki put kad mi u slici dodamo nešto, mijenjamo taj dio slike i mijenjamo u principu odnose unutar cijele slike. Ali neki put nije ni sama slika u pitanju, znači to nam nije toliko bitno za likovni, ali znači u realnom životu obično slike koje imamo na zidu držimo u okviru i taj okvir, njegova boja, njegova veličina, mijenja samu sliku, odnosno kako nam slika djeluje. Znači pogledamo na primjer, nije isto jer smo stavili okvir koji je plavkast, kao što je veći dio slike plavkast, ili smo recimo dodali narančast okvir koji će istaknuti ove dvije plohice narančaste, ili recimo bijeli koji će umiriti sve. Našao sam jednu staru ploču i za početak ću je pripremiti za slikanje. Napravio sam smjesu bijelog akrila i stolarskog ljepila, jedno 3-4 sloja i spremio sam za slikanje. Odlučio sam se da ću krenuti iz crvene, čiste crvene, i usput ću se poigrati malo s potisima, slagat ću plohe, mijenjat ću tu crvenu dodavanjem bijele, dodavanjem crne, dodavat ću je malo zelenu, vidjet ćemo šta će se desiti i dobit ćemo na kraju puno različitih nijansi crvene i vidjet ćemo koja crvena je najizrazitija. I usput ću se malo poigrati s komplementarnim kontrastom, malo još sačekujemo. Evo vidimo ovdje na paleti. Čim počnem dodavati crnu, vrlo brzo se boja zatamni, ali zapravo to vidimo tek kad je stavimo na sliku, znači vidimo jednu plohu koja je u jednom tonu i drugu koja je u drugom. Evo sad možemo usporediti. Sad sam malo povukao sa drugom stranom kista i u biti sam u polusuhoj boji u debnoj sloji napravio teksturu. To ćemo poslije iskoristiti kad se osuši. Vratit ćemo se još na taj dio. Vidimo da imam dosta različitih crvenih, ovo su sve u biti pastelne crvene. Pastelna boja je svaka boja koja ima pa barem jedno 2/3 bijele u sebi. Znači što više dodajem bijele, boja postaje svjetlija i također gubi na intenzitetu. Znači boja gubi na intenzitetu ako joj dodajemo sivu. Ali u principu kad ju mijenjamo i s crnom i s bijelom također gubi na intenzitetu. S tim da recimo svima su ti pastelni tonovi onako lijepi za vidjeti. Ali mi sad govorimo o izražajnosti boja. Znači vidimo da su sve ove boje koje sam mijenjao sve manje izrazite. Odlučio sam da ću slici dodati malo komplementarnog kontrasta. Ali neće biti onako jako izražen. Biće blagi zato što je ova zelena dosta pastelna. Znači nisam želio pretjerivati sa jačinom zelene. Znamo da kad na slici složimo komplementarne parove, znači par poteza ili ploha koje su recimo u ovom slučaju crvene i poslije zelene, vidimo da ta zelena istakne tu crvenu. Znači to je u biti učinak koje komplementarni parovi, komplementarne boje imaju jedna na drugu. Sad na neki način biti popunjavam ovo što nisam prije poslikao i dodajem svjetlije tonove. Došli smo na dio koji smo si prije pripremili. Znači mi smo stvorili teksturu i sad ćemo s polusuhim kistom proći da se čisto malo onako hvati boja na izdignute dijelove, ali nećemo pretjerivati da to ne bi onako prenapadno. Evo, to bi nam biti bila gotova slika. Primjećujemo da su dijelovi slike na kojoj se nalaze plohe sa čistom crvenom najintenzivniji dijelovi slike i najviše ih primjećujemo. Znači, najviše primijetimo one dijelove slike gdje je ta jaka, intenzivna, izražajna crvena. Vidimo da sve drugo, znači, primjećujemo malo manje. Kad radimo ovakav rad možemo imati u biti vježbu, vježbamo miješanje boja,
i usput gledamo odnos boja, boja koje su više i boje koje su manje, onako intenzivno, odnosno izražajne. Naš, to jest vaš današnji zadatak bi bio da složimo jednu ovakvu abstraktnu kompoziciju, možemo se igrati s potezima, znači razmišljamo o tome što želimo, znači jedan dio slike može biti malo više intenzivan, drugi malo manje, mijenjamo boje dodavanjem bijele, dodavanjem crne, dodavanjem sive, malo se poigramo da ih promijenimo dodavanjem njihovih komplementarnih parova i sigurno sam da će rezultat biti nešto zanimljivo. Znamo već, pustimo se, budemo kreativni, bit će sve ok, sretno.